Ovo je moj pazita. Vidite kako ima krasne štence, dva muška, dvije ženske. Evo jedan tu bijeli, on je jedini bijeli, dalje su ovi crni. I tako da je, vidite da je crnca, vidite tu kak je, ima tu lijepih pasica. Evo ima jedan malo smeđi, on se sad negdje zavuko. Ali dobro, nije bitno gdje je sad. Evo vidite ovaj bijeli, on je moj, kako se to kaže, bijeli konj. Konj je to jedan bijeli. A ovo je najbolji pas u selu. Vidite kako to je jedan poseban pas. Vidite kako ima lijepe bijele uši, ko mačka. Dugačke, dugačke. Onda ima debel trbuh. Evo, Orion, to je moj mačak, on ulovio je dva miša i kod kukuruzane i u štali. I on je najteži mačak, teži od ovog tu mačka. To je Dundo, taj smiješan mačak, zna cirkusirat svašta, dok ovaj je tu ljeni mačak. Ljen je najdeblije. Jede puno, čak se i tuče s ovim mačkom za hranu. Ne zna ko će uzeti prvi. Onda, na primjer, evo, ovaj ulovi više miševa, pa ovaj krade njemu miševa. Ovaj baš danas uhvatio jednog crnog miša. I tako da ovaj se manje voli mazić, dok ovaj se više mazi. Ovaj zato cica babu i liječi. Ovo je mačka o kojoj smo sad pričali, on je jako smiješan. Evo gledajte šta zna. Ja ga ovak stavim, on će tako ostati. Evo, ovog psa nismo još pokazali, on je bonzi, ljeni pas. On je najstariji i on je star ko moja baka. Imam kokoši, patkice, pjetla, golovratana, bijelu kokoš, bijelu golovratana pjevca. Možda ćemo moći i prodavati piliće, možda i za sebe. Možda ćemo imati za kome pokloniti, tako i race možda. Može i ove tu male slatkiše. I tako, pogotovo je najslađi pjevac. Pjevci su najfiniji juhi. Aj, bit će juhe. To Pjevaju. se svakako slažem. A lijepo pjevaju. Pogotovo najveći pjetao koji živi sa kockom i jednoj kokoši. Imam piliće šarene, jako su lijepe piliće. Bar da vam mogu pokazati, ali ne mogu. Baba ne da da ih dovedem. Zato sam vam pokazala ove tu male ljubimce. Evo, ovo ću vam jedno pokazati. Vidite ga. Vidite kak je sladak, bijeli, progledao okicama. Vidite mu okice. A gledajte sad jednog, još jednog. Vidite, ovo je još veći. O, taj svijetka, nećemo ga uzrujavati, nek on bude kod mame, da nam mama ne bude što napravila. A, ovaj mačak je najzanimljiviji mačak. Njemu možete što god hoćete, a ništa vam neću napraviti. Evo, gledajte. Din, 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 din. Ja volim jako živjeti u Samarici. Selo je za dijete, ne znam, Gardeland. Gardeland. Za igranje, druženje, treba svako dijete doći da vidi kako je selo. Neka svi dođu u selo, neka im se dokaže da i selo zna biti lijepo. Da nije grad, samo svi su otišli u grad. Samo smo ja i mali Marko, Vinko, Karmela, Dijana i Daniel. Samo smo mi ostali, Mirela i Mario. Drugi su svi otišli, gdje su druga djeca? Šta, nabrojiš ih? Pa šta je to, neka dođu djeca. Samarica je jedino selo koje je kao tajno selo. Ko da je neko tajnovito, ko iz bajke. Ali jako je prekrasno selo. Pogotovo kad se svi druže i svi se okupe. Imali smo jako dobrog župnika i još uvijek ga imamo. I to je to.